Reci mi samo jedno prije nego odeš. Kada odem na to mjesto, kako god se zvalo, hoću li ponovno sresti Kakarota? Ne bih si mogao oprostiti kad bih ti u ovakvom trenutku davao lažnu nadu. Tako da ću biti iskren s tobom. Nećeš ga vidjeti. Oduzeo si živote previše nedužnih ljudi. Tako kad nestaneš, tvoje fizičko tijelo više neće postojati na ovom planetu, već će biti na mjestu koje je potpuno drukčije od onog na kojem je Goku sada. Tamo ćeš proživjeti transformaciju u potpuno drugu osobu. Znači tako, šteta. Bilo bi bolje da krenete. Sad! Okej. Hej, ti ne ići sad! Slušaj me, Majin Buu! S njima ćeš se pozabaviti samo preko mene mrtvog. Razumiješ? Ili ti sve moram nacrtati roza gromado. Tebi ti zločin prema Buu! Baš si zločest! Imaš dugi jezik! Požuri, Krilin! Moramo zbrisat odavdje čim prije to bolje. Razumijem. Put će tebe, papa! Poljuca, pojakolju! Napokon znam kako te se riješiti. Baš na vrijeme. Hej, Piccolo! Što ti je rekao? Što planira učiniti? Jer ako dobro vidim, masakrirat će sebe samog. Po prvi put. Vegeta se bori za nešto drugo osim samog sebe. A nažalost će ga koštat života. Ti si ništa! Put će tebe popapati! Put tebe napraviti slatkiš! Ključ tvog uništenja je da te tako raskomadam da je regeneracija nemoguća. Zbogom svima, zbogom Bulma, zbogom Trunks. I da, zbogom i tebi, Kakarote. O ne! Vegeta! Vegeta! Briljantnom plamenu svjetla, veliki ratnik upoznaje svoj kraj. Princ svih Sajana. Princ imena Vegeta.